Opomena pred isključenje prenosi se iz godine u godinu i tako tijekom cijelog školovanja. Mjera je to prema novim odredbama Zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi koja se odnosi na kažnjavanje. Sa nama u studiju je Jere Bilan, županijski povjerenik Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama. Jere, dobar vam dan, dobro vi nama došli. Hvala. Naime, ovo je jedna od novih mjera. Što nam se sve mijenja? Pa gledajte, u ranijem zakonu koji je donesen 2010. godine bila jedna mjera, zvala se PSP, znači produženi stručni postupak. Ta mjera je izbačena. Ona je bila smještena nakon opomene pred isključenje i isključenja iz škole. Ta mjera je izazivala veliko administriranje i već 2010. kad je bila donešena, mnoge kolege su se žalile zato što je ona oduzimala vrijeme i tražile puno papirologije. Pored toga, znači, to mi podržavamo da je ta mjera izbačena. Nadalje, mjera opomena pred isključenje prenosit će se u sljedeću školsku godinu do kraja srednjoškolskog obrazovanja. Kako će to izgledati, mi ne znamo. Zato što je ministar donio zakon, od 1.1.2015. se primjenjuje, ali nije donio provedbene akte koji bi ljudima koji su zaposleni u sustavu objašnjavali kako će to izgledati. Što stvara veliku zabunu i kod roditelja i kod djece, zato što se postavlja pitanje kako će to u praksi sve biti, znači kako će to biti operacionalizirano. Što se tiče tog prenošenja iz godine u godinu, trebalo bi po zdravoj logici da se broj neispričanih sati resetira, dakle da se vrati na nulu i da sljedeća školska godina da počinje od nula neispričanih sati. Svaka škola ima svoj statut u kojem propisuju kako ide postupnost mjera, dakle ima opomena razrednika, to je negdje 6-7 neispričanih, imamo ukor koji ide negdje 13-14, od 21 ide opomena pred isključenje i poslije postupak isključenja škole sa pravom polaganja razrednog ispita. Dakle, učenik ne pohađa nastavu, a u dogovoru s nastavnikom na kraju nastavne godine polaže ispite koje treba da bi prešao u sljedeći razred. Vjerujem da roditelji i učenici traže odgovore. Tako je, mi očekujemo da će resorni ministar napraviti te provedbene akte i poslati na teren. Što u međuvremenu? U međuvremenu ne znamo im dati odgovore, ali nije to samo jedina izmjena u Zakonu o odgoju i obrazovanju. Također se radi o tome da će učenici srednje škole ići na produžnu nastavu koja će biti nakon završetka nastavne godine. Postavlja se tu mnogo otvorenih pitanja. Jedno od njih je da to treba platiti, taj dodatni rad nastavnika koji do sada nije bio i to ih treba platiti kao prekovremene sate. Otvara se još jedno pitanje, to je, na primjer, učenici će za to vrijeme morati biti smješteni u đačkom domu. Na primjer, djelatnici đačkog doma će dodatno raditi, znači smještajni kapaciteti, kuhinja i tako dalje. Što se tiče te produžene nastave, kako će to izgledati, mi također ne znamo. Zašto? Jer pretpostavimo da kolega predaje matematiku i to, recimo, ima 5 različitih programa. I svakog tog razreda, koji može biti trogodišnja i četverogodišnja škola u istoj ustanovi. Dakle, koliko će djece tu biti? Gdje je propisano koliki će broj djece biti tamo i kako će to izgledati. Dakle, pretpostavljamo da će nastavnik raditi sa učenicima i on će imati mogućnost da im da pozitivnu ocjenu na samom procesu produžene nastave. Što ako učenik koji inače recimo nije redovit bio u redovnoj nastavi, što ako ne bude dolazio na tu produžnu nastavu? Ukoliko učenik ima nedovoljnu ocjenu, znači na produžnoj nastavi nije dobio dovoljnu ocjenu, onda će on biti upućen na jesenski rok koji će biti organiziran do 25. kolovoza. Što s maturantima? To je također posebni problem. Znači, postoji mogućnost da će državna matura i produžna nastava biti u isto vrijeme. Što s kolegama koji su angažirani na obavljanju državne mature, a ujedno moraju imati produžnu nastavu sa učenicima koji imaju nedovoljnu ocjenu. Dakle, to je mnogo otvorenih pitanja. Ta izmjena zakona, ona u biti je vrlo dvojbena i ona je stvorila jednu konfuziju i zabunu u sam sustav jer ne znamo odgovore na mnoga pitanja kako nastavnici, tako i roditelji i učenici
koji nas to svakodnevno pitaju. A da li postoji nekakav rok kada ćemo dobiti te odgovore? Pa ovako, škole su dobile rok od 3 mjeseca da usklade svoje statute i pravilnike, dokumente škole službene sa tim zakonom. Međutim, ministar nije rekao vremenski okvir u kojem će on poslati dokumente koji će nam dati odgovore na mnoga pitanja koji se postavljaju. A vratit ćemo se na onaj ukor pred isključenje i samo isključenje. Naime, opomenu pred isključenje. Bez obzira bila ona radi neopravdanih sati ili nečeg drugog, jednako je. Pa gledajte, ravnatelj je dobio mogućnost suspenzije učenika. Dakle, ta suspenzija je zbog nekog prekršaja i ona traje dok ne bude sjednica nastavničkog vijeća i onda se donese odluka, nastavničko vijeće donese odluku i onda ta suspenzija u biti prestane važiti. Zato u vrijeme suspenzije učenik ne pohađa nastavu. Što se tiče tih strožih mjera, možda je zakon mogao obuhvatiti i osim tih mjera sprječavanja mogao je bolje definirati mjere poticanja, jer nije samo sprječavanje način na koji učenici bježe iz škole. Može se i na mjeru poticanja također njih pridobiti da idu redovno na nastavu. Pa na primjer mjera poticanja da one izvrsne učenike koji su dobri u svom poslu, koji vrijedno rade i uče, da ih se obveže, govorimo o organima lokalne uprave i samouprave, da ih nagrade na neki način. Na primjer, učenici koji su bili na nekom državnom natjecanju i osvojili visoka mjesta, da ih se obveže na jedan način da se njih vrednuje. Može to biti kupovina nekog laptopa ili recimo, evo primjer, pošto sam zaposlenik pomorske škole, mi organiziramo jedno natjecanje iz brodostrojarstva i nautike. Recimo grad Dubrovnik, pošto moj kolega radi u Dubrovniku, oni su bili državni prvaci i onda je njih grad Dubrovnik poslao recimo na jedno putovanje u Pariz, gdje su oni malo učili jezik i tako dalje. Znači, postoji mnogo mogućnosti. Koliko je važno evo znati i nagraditi? Pa svakako je to, ja imam takav osobni stav, da je uvijek mjera poticanja bolja nego mjera sprječavanja. Što se tiče samih profesora, kako oni komentiraju evo ove nove mjere? Pa svakako su zbunjeni, pretpostavljam. Ali svakako će to biti jedno dodatno opterećenje. I oni se pitaju, očekuju da će to biti tretirano kao prekovremeni sat. I također imaju mnoštvo pitanja na koje nemaju ni sami odgovor. Zato što ministarstvo nije obrazložilo način na koji će to biti provedeno u praksi. Hoće li biti moguće sve to provesti u praksi, da bude funkcioniralo onako kako piše na papiru? Pa za ovu produžnu nastavu mi smo biti skeptični jer ne znamo kako će to izgledati. Vjerojatno će tu biti velikih problema, ali će vrijeme pokazati u biti pokazat će kako će to stvarno izgledati. Ja ću vam puno zahvaliti na vašem vremenu ovoga poslijepodneva. Hvala i vama. Vas ću zamoliti da ostanete i dalje uz nas. Mi ćemo kratko predahnuti uz malo glazbe.